Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Kao što već i sami znate, ovo je godina svetog Ignacija Lojolskog, generalnog poglavara družbe Isusove, zaštitnika duhovnih vježbi i želimo posvetiti više emisija njegovom životu, duhovnom rastu i samim duhovnim vježbama. Mnogi ih nazivaju i duhovnom gimnastikom jer imaju najbolju metodu za podizanje vlastite duševne energije. Evo danas u studiju Radio Marije u Mostaru imamo goste iz Injigo zajednice iz Mostara i vjerujem da će vam njihova svjedočanstva biti motivacija da se i sami uključite u Ignacijevske duhovne vježbe. Hvaljen Isus i Marija i dobrodošle u studiju Radio Marije. Evo na samom početku želim da se predstavite i da u kratkim rečenicama kažete nešto o sebi. Hvaljen Isus i Marija, lijepi pozdrav svima. Evo ja sam Božena Pavlović, iz Čapljine sam, udana sam. Iza mene je 10 godina duhovnih vježbi, evo ako Bog da ove godine u 11. krug. I član sam zajednice od 2017. godine. Hvala vam. Hvala Isus i Marija, ja sam Dubravka Prskalo iz Mostara, udana majka troje djece. Meni ovo sada ove godine 15. krug duhovnih vježbi i 11 godina sam član zajednice Injigo koja u stvari održava ove duhovne vježbe. Evo sad ste me stvarno oduševile kad sam čula i koliko ste već krugova prošli i sve. Mislim da će se naši slušatelji isto tako zapitati, pa zašto toliko krugova, zar nije dovoljno i manje krugova? Što vam znači toliko krugova? Ali evo, vi ćete u početku samom reći nešto o zajednici kako biste približili način, znači i duhovnih i vježbi i tko je osnovao zajednicu, zajednica otkad postoji u Mostaru. Pa možete li, jedna od vas može li nešto kratko reći našim slušateljima o samom, znači početku zajednice u Mostaru? Pa evo, cijeli program duhovnih vježbi i zajednica je nastala na poticaj Duha Svetog i vjerujemo na poticaj gospodinov jel koji je imala naša utemeljiteljica Marica Čunčić, koju je gospodin nekako vodio na razne strane svijeta i jedan dio svog života je živjela, radila, studirala i provela par godina života u Kanadi i u Americi. I tamo se direktno susrela sa duhovnosti svetog Ignacija, odnosno bila je u direktnom kontaktu sa Isusovcima i sa Ignacijevskom duhovnosti. Tamo je i davala duhovne vježbe i nakon nekog vremena je imala poticaj od gospodina da se vrati u Hrvatsku, što je i učinila. I 1997. godine je pokrenula program u Hrvatskoj, konkretno na našim područjima. 2002. godine imamo prvu vježbateljicu koja se upisala u Injigo program. Ona je konkretno bila iz Bosne, točnije iz Vojnice. 2003. godine su bili prvi upisi sa područja Hercegovine, a konkretno iz Mostara imamo prvu vježbateljicu 2004. godine. Što se tiče zajednice Injigo, prvi članovi iz našeg područja su u zajednicu ušli 2009. godine. Tako da konkretno sada imamo 19 redovnih članova u Bosni i Hercegovini i 21 podupirući član. Cijeli program je koncipiran u smislu da smo nekako podijeljeni po područjima, a nazvat ću ih granicama ili evo da stavim pod navodnike, su nam biskupije, odnosno nadbiskupije. A tako da imamo jedno područje u koje spada vrh Bosanska nadbiskupija i Banja Lučka biskupija i ostala dva područja koja obuhvaćaju Mostarsko-duvansko i Trebinsko-markansku biskupiju. Tako da u jednom području spadaju Mostar, Čapljina, Čitluk i dekanati koje spadaju u te župe i u te gradove. A drugo područje je Ljubuški, Široki Brijeg, Posušje i drugi dio te naše biskupije i popratni dekanati skupa sa Trebinsko-markanskom biskupijom. Gdje imate susrete? Jel imate redovito na svim tim mjestima ili imate određeno naprimjer konkretno? Otprilike po jedno mjesto susreta je na svako područje. S tim da smo sada malo uskraćeni, ajmo tako reći, zbog korone koja je već zadnje dvije godine aktivna, pa većinu susreta, odnosno svi naši susreti se održavaju online.
što se pokazalo kao jako dobro jer puno više vježbatelja se može odazvati i prisustvovati susretu kad su online nego kad su bili uživo. Ali naravno svima nam nedostaju susreti uživo i vjerujemo da ćemo se vrlo brzo i vratiti na te uživo susrete. Na ovo ovdje područje, znači, imamo susrete u Mostaru, tu u Franjevačkoj i u Tihaljini, u crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije. Hoće li se nastaviti susreti online ili će biti susreti opet uživo? Nastavit će se susreti online sada za početak. Pokazali su se kao jako dobri jer bi na tim susretima znalo biti 600-700 ljudi. Tako da sigurno ćemo nastaviti sa susretima online, a kako vrijeme bude donosilo jel, da možemo imati uživo susrete, sigurno će biti susreti uživo. A zna li se broj otprilike koliko imate vježbatelja, koliko pratitelja? Evo konkretno u ovom krugu do sad je prijavljeno 213 vježbatelja. Stabla su se već napravila jer novi krug kreće već u ponedjeljak, ali još uvijek ima mjesta i ovim putem i pozivamo sve zainteresirane da se prijave u Injigo duhovne vježbe. Ja vjerujem da ćete na kraju emisije isto tako dati možda neke podrobnije podatke gdje bi se mogli prijaviti, jer vjerujem da mnogi i ne znaju točno komu se treba prijaviti i gdje se treba prijaviti. Tako da voljela bih da ostavimo konkretne podatke i na našoj stranici, a možete vi reći i uživo u emisiji. Može, znači sve prijave se obavljaju preko web stranice www.injigo.com. Također znam da dosta ljudi možda i ne koristi internet, koji su možda stariji, a žele se upisati, tako da postoji jedan broj, to je naše tajništvo u Zagrebu, jer je naše sjedište u Zagrebu. I taj broj mobitela na koji se ljudi mogu javiti je 091-44-44-865 i tu mogu dobiti sve informacije. Ali u svakom slučaju, ako znaju ikoga koje je iti jedan krug duhovnih vježbi obavio, vjerujem da će ih znati uputiti na nekog člana zajednice koji će mu moći pomoći da upiše duhovne vježbe. Recite mi još, molim vas, ovako, da li svaka osoba može proći te vježbe ili postoje, recimo, ipak neke iznimke kod primanja u duhovne vježbe? Pa vidite, mi nikoga nismo odbili. Tko je god želio upisati duhovne vježbe, ne želimo stajati na putu njegovog duhovnog rasta, to je prvo i osnovno. Smatramo da Gospodin može naći načina za svakoga da dopre do svake osobe. Ako će preko duhovnih vježbi uspjeti napraviti bar korak bliže Gospodinu, to je veliki plod. Tako da u principu svi ljudi su dobrodošli. Dobro, hvala vam puno na tom objašnjenju. Vjerujem da će našim slušateljima sada biti puno i jasnije i da će ovo biti nekakva i motivacija da se uključe ako već ima još mjesta u Ignacijevske vježbe. Da li još možete nešto reći na ovu temu ili idemo konkretnije na program duhovnih vježbi? U biti možda je ljudima nejasno što to znači duhovne vježbe. Mi svi znamo definiciju da je molitva razgovor s Bogom. Međutim, mi mislimo da molimo, u biti obavljamo svoju dužnost nekako, kao zadamo sebi neke molitve. U duhovnim vježbama mi imamo metodu kontemplacije. To je jedan način molitve gdje u stvari nakon čitanja teksta iz Biblije mi se nađemo u prizoru. Recimo, evo možda rođenje Isusovo, promatramo štalicu, gledamo kako se ponašaju Marija i Josip. I bitno je da sebe vidimo u tom prizoru. Možda se ne mogu naći u prizoru, možda mi je teško, ali tu koristimo svoju maštu. Znači, svaki čovjek ima svoju maštu. Svi mi možemo predočiti sebi put, ne znam, do neke građevine, do nekog centra. Znači, to je mašta. To je djelatna mašta gdje se mi pokušamo smjestiti u taj prizor. I možda ću sebe vidjeti, ne znam, iznad nekog stuba, ne mogu se premaknuti, ne mogu naći svoju ulogu u toj svetoj obitelji, ali to mi isto puno govori. Kada osoba moli metodom kontemplacije, često počinju izvirati sjećanja iz vlastitog života. Ono što je bitno jeste da se opustimo, da uđemo u prizor i da budemo u tom prizoru. Dakle, ta metoda u stvari omogućuje da se dogodi pokret u duši. Ako dozvolimo da nas zaokupi evanđelski događaj, tada će dosta toga isplivati iz naše podsvijesti. Jer kako kažu, 90%
je podsvijest naše osobe, a samo 10% je svijest. Mi smo svjesni svog razuma, međutim puno je bolje osluškivati svoje biće nego razum, jer razum u stvari ne označava stanje mog bića. Naravno da je dobro znati razum, ali treba moju nutrinu uskladiti sa cijelim bićem. Naprimjer, znam da je Bog ljubav, da On prašta, ali šta ako to nije u nutrini mog bića? Tako da u stvari u kontemplaciji puštam da budem ono što jesam. Nije dobro kad vježbatelj hoće malo uljepšati, ušminkati svoje razmatranje, kad zna da nešto ne bi trebalo tako biti, nego znači treba biti iskren i pustiti svoj duh da se ponaša onako kako je stvarno stanje duha i duše. U biti kontemplacija otkriva pravi stav srca. Ona je sredstvo dijagnoze, ali i lijeka. Lijeka u smislu, ako ja, evo recimo konkretno, sada 15 godina obavljam duhovne vježbe i svaki put su to razmatranja ista, ali svaki put imam drugu ulogu, ajmo tako reći, u istom prizoru, jer ja se mijenjam, stanje moje duše nije isto. Čovjek, ljudi često kažu takav sam kakav sam, ali to nije istina. Čovjek ne može stagnirati, može ići naprijed ili može se vraćati u gore, u nazad da idemo. A duhovne vježbe pomažu da idem na bolje. Pa to je i onaj odgovor zašto toliko krugova. Da. Znači svaki krug donosi nešto novo. Upravo to. Tu se puštam, budem ono što jesam, i ako se ja toliko godina družim s Isusom, sa Ocem Nebeskim, prvi mjesec razmatramo samo ljubav Oca Nebeskog, i ako sam ja toliko godina tu u dobrom okruženju, ne može bolje, plodova mora biti. Moram postati bolja osoba, moram biti više otvorena Isusu, puštati se njemu, odnosno pomoći da se moj život uredi na veću slavu Božju. To je kontemplacija, znači biti tamo u prizoru, i kad sam u kontemplaciji, to je zaista razgovor s Bogom. S drugom osobom, ja ne znam što će meni druga osoba odgovoriti, tako ja i ne znam što će mi Bog reći. Često, uglavnom, Bog iznenadi. Mi očekujemo jedno, a bude neko iznenađenje. Tako je to u razmatratima i znači nepredvidivo je. I to nas uvijek iznenadi i vodi na neki put gdje je Bog odlučio. Ne može biti isto ako sam tek ušla u vježbe, kad ste rekli koliko godina, ja sam mislila jedna godina i to je to, svašta sam saznala. A u biti, i mislila sam ja ću jednu godinu i to je dovoljno. A meni Isus kaže, nije dovoljno, bit ćeš koliko ja kažem. Tako da, evo, ja sam još tu i ko zna, možda do kraja svog života. To je zaista jedan put, jedan hod i Bog nas iscjeljuje. Zaista kroz ta razmatranja. I kad nas iscijeli, učini nas sposobnim za život, jer nas te naše duhovne rane koje svi mi nosimo, ometaju u potpunom prihvatanju života, a u time i u nasljedovanju Isusa. To je recimo ista jedna komponenta. I kad riješimo neke minuse iz života, hajmo tako reći, neke zaostatke te duhovne, onda kad dođemo na nekakvu duhovnu nulu, ja bi to tako nazvala, počnemo graditi s Bogom. A to je zaista ona kuća na stijeni. To, evo, nakon dosta godina razumijem što znači. U početku to čovjek baš neke stvari ne razumiješ, ali ima malo i nestrpljenja, pa sve bismo to, odmah bi sve znali, ali ne može. Bog daje onoliko koliko duša može primiti. I ono što je bitno reći, nije odlučujući ono što se dogodilo u mom životu, nego što činim s tim što se dogodilo, ili bolje rečeno, što dozvolim Bogu da s tim čini. To je ono jako važno. Danas smo svi malo, pa prošlo ste muči, pa moglo je bolje, jel, ali shvatiš u stvari da je bitno ono sada ovdje s Bogom. Nije bitno ni što će biti sutra, ni što je bilo juče, nego ovo sada i da je ono u druženju s Bogom. Evo i sama sam prošla par krugova i puno su mi stvarno značili u mom duhovnom rastu. Spoznala sam i neke konkretne situacije koje su dobile smisao i okrenule moj život nabolje. Ali tih par krugova nije dovoljno, očigledno.
i imam potrebu za više krugova, jer sam primijetila da svaki krug donese nešto novo i otkrije u mom životu nešto novo. I to je taj rast, duhovni rast, gdje dobijem i snagu i dobijem i pomoć od Boga. I stvarno sam zahvalna Svetom Ignaciju na ovim vježbama. A sad mi recite ovako, kroz vježbe imamo pratitelje. I pratitelju se otvorimo potpuno, otkrijemo sve svoje emocije, svoju intimu, a često i ne upoznamo osobu koja nam bude pratitelj. Ja osobno nisam fizički upoznala tu osobu, a sve svoje životne tajne sam joj rekla i sve ono što sam vidjela u kontemplaciji ja sam podijelila s tom osobom. I ta osoba je meni jako pomogla da moje duhovne vježbe idu u pravom smjeru. I zato bih voljela znati tko određuje koja osoba može biti pratitelj i koje osobine mora imati ta osoba koja prati neku osobu, koja prati vježbatelja. Jer ipak je to jedna velika, velika odgovornost. I vjerujem da mnogi koji se uključuju u duhovne vježbe, da ih zanima na koji način pratitelj dobiva tu odgovornost. Jer nije baš lako svoj život nekom na dlanu pružiti. U pravu ste, slažem se s vama. Pa evo, htjela bih razbiti možda tu neku predrasudu da su pratitelji neki idealni ljudi koji imaju neke savršene preduvjete ili nešto što treba ispuniti da bi se postalo pratitelj. Pratitelj je osoba koja jedini uvjet, mogla bi tako reći, je da je obavila bar jedan krug duhovnih vježbi, ali da kroz taj jedan krug je naučila kako razlučivati svoje vlastito molitveno iskustvo. Jer kad mi naučimo razlučiti svoje vlastito molitveno iskustvo, onda možemo biti od pomoći drugim ljudima, odnosno vježbateljima, da i oni sami razluče svoje molitveno iskustvo. Kad sam ja ušla u program i u zajednicu, ljudi su često svjedočili, mene je Gospodin pozvao na ovo, mene je Gospodin pozvao na ono. Meni je to stvarno bilo jako znakovito. Kod nas u Inigo duhovnim vježbama uvijek Gospodin zove na nešto. I tu je spremnost osobe da li se želi i može odazvati na taj Božji poziv. Tako da i svaki pratitelj kroz svoj krug obavljanja duhovnih vježbi dobije poticaj od Gospodina. Gospodin ipak nekako natukne kroz razmatranja da ga želi za pratitelja u sljedećem krugu. Pa čak i ako ne odgovori u sljedećem krugu i da pristane biti pratitelj, uvijek nekako taj poziv ostaje. I kad spozna da je stvarno uspio sam sebi pomoći u razlučivanju molitvenog iskustva i kad Gospodin pozove na praćenje, ima tu, sami ste rekli, tu odgovornost, ali to je i ljepota služenja. Ako ja mogu svojim služenjem pomoći nekom drugom da napravi jedan korak bliže Gospodinu. I to je ta ljepota. Ja moram priznati, ja kad sam postala pratitelj, ja sam isto tako zazirala, pa kako ću ja pomoći, pa šta ću ja reći ljudima, pa kako, ali fascinantno je to kako Gospodin u biti od nas samo traži pristanak. Jer vi ste rekli da je vama vaša pratiteljica pomogla u, ne znam, u nekim vašim situacijama. U biti je Gospodin prodjelovao kroz vašu pratiteljicu i Gospodin je sve učinio. Tako da u tom slučaju pratitelj samo pristaje biti kanal Božje ljubavi. Jer je pratitelj doslovno osoba, ja ne volim tu riječ, ali uvijek je navodim i stavljam je pod navodnike kao pomoćno sredstvo. Jer je, pa usudila bi se reći, nebitan u tom odnosu vježbatelja i Gospodina, jer to je jedino važno, da se u duhovnim vježbama razvija moj odnos kao vježbatelja sa Gospodinom. A pratitelj je tu da mi bude, nazvat ću ga vjetar u leđa, da mi pomogne da još jedan korak napravim, da mi pomogne da sama razlučim neko svoje molitveno iskustvo. Nekad vježbatelji imaju neko krivo stajalište da je pratitelj osoba koja će riješiti sve moje probleme, ja ću iznijeti šta mi se dogodilo u razmatranjima i on će meni reći ti trebaš to i to i to je riješeno. Ali to rade guruji. To se ne radi u duhovnim vježbama ni u nečemu što vodi do Gospodina. Tako da
pratitelj, tam je slika baš uvijek tako snažna i jako dobra. Ne učim vježbatelja da mu svaki put ja donesem ribu da jede. Pomažem mu da sam nauči pecat. Tako da pratitelj je stvarno, evo ovo što sam rekla, osoba koja pomaže, koja je u biti vjetar u leđa vježbatelju na tom njegovom putu prema Gospodinu. U tom sam se vidjela kad ste rekli da je kanal Božje ljubavi. E baš to, jer u principu nama svima nedostaje Božje ljubavi. I u kojem god stanju i životnoj fazi se nalazimo, možemo biti na svojim najvećim visinama, u svojoj, ne znam, u najboljim situacijama u životu, sve mi se najljepše može događati. Opet mi treba Božja ljubav da to sve iznesem i da je postanem svjesna. A isto tako je kad sam u nekim svojim najdubljim strahovima i u nekim, ajmo ih nazvati, lošim situacijama, opet mi treba Božja ljubav da se iz toga izvučem. Tako da, stvarno mislim, iako se konkretno u duhovnim vježbama prva 4 tjedna razmatra se Božja ljubav, ona se proteže kroz cijelih 30 tjedana. Jako lijepo rečeno. Možete se još nadovezati na ovu temu vezano za Ignacijevske vježbe, nešto što je dobro da naši slušatelji znaju, da poslušaju. Ja bih rekla da cijel duhovnih vježbi nije samo da to bude jedno lijepo iskustvo, već da to što smo naučili kroz duhovne vježbe i kasnije, dakle, primijenimo u životu, jer neko će biti par godina u vježbama i da, dakle, vježbi ponese dobro iskustvo donošenja odluka s Isusom. Znači, mi u duhovnim vježbama imamo takozvani izbor. Taj izbor može biti nepromjenjivi, kao što je recimo odlazak u samostan ili brak, i promjenjivi, gdje možemo se recimo odlučiti promijeniti posao, ne znam, mjesto boravka, kupnja automobila, dakle neke tako sitne stvari. I dakle imamo te takozvanih 7 koraka izbora, to su razumski koraci. Dakle, Bog zove čovjeka, imaju 2 vremena takozvana. Prvo vrijeme je kao ono kad baš Bog direktno kaže, kao što se dogodilo svetom Pavlu kad je pao s konja i on je tu imao poziv, nema on tu šta birati. Kad Isus pozove tako intenzivno, to je jasno da je to to, ali nekada smo malo nesigurni i recimo ako djevojka ima ozbiljnu vezu i želi vidjeti da li je baš taj mladić za braka, ona će raditi te korake izbora. Pratitelj pomogne, da ja sad to ne objašnjavam, tih 7 koraka. Uglavnom imaju recimo neki stupci kao prednosti i nedostaci ako je to za brak, ili prednosti i nedostaci ako ne izaberem brak ili samostan. I onda 2 dana živim kao da je recimo to taj brak, ili da ne odlučim se za brak. I tu se, dakle, prate pokreti duše, to se sve piše i naravno sa pratiteljem se podijeli. I onda se donese, jel, odluka, i na Veliki petak se donese Isusu pod križ ta odluka i mi u stvari poslušamo što nam Isus kaže. To može biti, jel, kroz neku sliku, neki pokret duše. Uglavnom, Isus će nam reći da li se slažete sa tim izborom ili ne. I ako Isus potvrdi izbor, to ne znači da će sad to sve biti tako lagano. Možemo prolaziti i kroz neke, kao što i svaki život nosi nekakve borbe i oluje i mirne vode, tako i u tom odabiru, u tom izboru, ali je važno da je Bog tu i da On daje snagu. I ako naiđe neka kriza, posvijestiti sebi da Bog je to rekao, jer svaki duhovni rast nosi i borbu duhovnu. To je tako milosno za mlade ljude da s Bogom mogu donijeti te nepromjenjive izbore, a nama koji smo već izabrali, za neke te sitne izbore, ljudi su navikli da mi svi da te izbore donosimo tako nekako, u biti površno, i odlučujemo svaki dan, a da ne razmišljamo uopće što smo odlučili. I onda poslije, jel, snosimo nekakve posljedice, pa makar te odluke bile i male. A ovako poslušamo Duha Božijeg i bude dobro. Zato mislim da bi bilo jako dobro kad bi se što više mladih ljudi uključivalo u ove vježbe, koji se još uvijek traže, koji ne znaju kojim putem krenuti. Jer znam dosta osoba koje se bore s tim da li prihvatiti duhovni poziv ili ostati živjeti svjetovno. I bilo bi jako poželjno da uđu u ove vježbe, jer vjerujem da bi se tu našli.
Pa vidite, kad vidim mlade ljude, u duhovnim vježbama ima ih jako puno. Pa nekako mislim, jao Bože, što nisi prije posla ove duhovne vježbe. Jer mislim da bi bila pošteđena nekih stvari, mislim kao i svi mi. S Bogom odlučivat, pa ne znam, to mi je prelijep dar i jako sam sretna kad vidim mlade ljude, jer zaista pomažu da spoznaju sebe, dakle da ta samosvijest sazrijeva na zdrav način pod Božjim duhom i da odlučuju onako kako je zaista ispravno. Tako da, evo, nekako kad čovjek odlučuje bez Boga, to su mrtva djela. Nema, tu jednostavno nema plodova. A kad odlučuje s Bogom, to kad radi onako kako ga Bog nadahnuje, to su živa djela i jako je puno plodova i jako je život ljepši i sretniji. Baš dobro rečeno. Napravit ćemo stanku sa glazbenom numerom, ali koju ćete vi najaviti? Tako je, evo, slijedi jedna skladba. Vjerujem da ćete svi prepoznati izvornu skladbu, to je Leonard Cohen, pjesma Aleluja, ali je tekst napisao naš vježbatelj, odnosno cijela pjesma je nastala kao plod duhovnih vježbi. Autor teksta je naš vježbatelj, član zajednice, inače Hrvat iz Bosne i Hercegovine, ali trenutno živi u Švedskoj i izvodi je sa svojom kćeri. Evo pa poslušajmo sada glazbenu numeru. Aleluja.
Evo, dragi slušatelji, nakon glazbene stanke vraćamo se u emisiju i nastavljamo našu emisiju na temu Ignacijevski duhovni vježbi. Sada bi bilo poželjno kada bi jedna od vas mogla reći svoje svjedočanstvo, jer to bi sigurno bila dobra motivacija za naše slušatelje da se oni sami uključe u krug. Evo, mogu ja prva. Svjedočenja su uvijek dosta snažan poticaj ljudima da se upišu u duhovne vježbe, jer i mene su tuđa svjedočenja dovukla. Upoznala sa duhovnim vježbama i potakla me stvarno da upišem duhovne vježbe. Jako puno je stvari koje bi se moglo posvjedočiti, pa čak na dnevnoj bazi tih nekih stvari gdje se Gospodin očituje konkretno u mom životu. Ali volim uvijek naglasiti plod, možda među prvim plodovima i temeljnim plodovima koje sam ja primila kroz ove duhovne vježbe i koji mislim da se na tom plodu, da su se temeljile sve ostale milosti koje sam primila kroz duhovne vježbe, a to je konkretno poimanje Božje prisutnosti u mom životu, sada i ovdje. Jer ja sam nekako prije razmišljala, pretpostavljam kao većina ljudi, jer u biti i ne razmišljamo na taj način prije nekog aktivnog duhovnog hoda za Gospodinom. Zamišljala sam, ja sam na zemlji, Gospodin je na nebu, ja svoj život ovdje živim, ne smijem, ne bi trebala ništa pogriješiti, mora sve biti idealno i savršeno i ja kad dođem gore, ja ću njemu položiti račune za sva svoja djela. I dobar dio života sam ja tako stvarno i živjela. Iako sam stvarno bila i praktičan vjernik, išla sam redovno na misu, moja obitelj, tako su me učili, ali nije to baš silazilo u srce. Imam osjećaj da je to sve nekako bilo u glavi. I Gospodin je stvarno kroz duhovne vježbe i kroz razmatranja mi posvješćivao tu istinu, da je on prisutan sada i ovdje. I da je on prisutan čak i u trenucima kad ja nisam toga svjesna i kad sam možda mu ja okrenula leđa ili pala u neki grijeh ili bilo što drugo, svaki put je on bio tu. I razmatranja i ono što sam ja doživljavala kroz duhovne vježbe su samo pojačavale tu svijest. I to je tako bilo intenzivno. Ono što se na to nadogradilo, rekla bi, kao konkretna stvar u mom životu, je prihvaćanje smrti općenito, ali konkretno susrela sam se sa smrti bliske osobe, to je bio moj otac. On je umro iznenada. Bio je bolestan, ali ne može se na taj trenutak nikad dovoljno pripremiti čovjek. I kad sam ušla, on je umro 2011. godine u 4. mjesecu, a ja sam duhovne vježbe upisala iste te godine u 10. I slušajući upute i voditelja i drugih sudionika, znala sam da nekako odnos sa Bogom Ocem u razmatranjima je neka preslika odnosa sa zemaljskim ocem. Samo sam mogla primijetiti da taj odnos ne štima, ali nisam znala razlučiti u čemu je problem. Čak mi je bilo malo čudno jer ja sam stvarno imala dobar odnos sa svojim ocem. I Gospodin je polako kroz razmatranja pokazivao da ja u principu nisam prihvatila njegovu smrt, jer je bila i nekako brza, iznenadna, šokantna, nismo se ni snašli. Sama ta spoznaja je već bila velik plod. Ja sam imala nešto konkretno donijeti Gospodinu. Ja Gospodine ne prihvaćam da mi je tata umro. I polako, razmatranje po razmatranje, to je Gospodin tako divno liječio, ja bi to tako nazvala, jer on jedini zna sve naše dubine. I on jedini zna način na koji treba neku određenu situaciju riješiti. Tako je sa mnom radio, dugo je trajao taj proces i došla sam u fazu, zahvaljujući Gospodinu i razmatranjima kroz duhovne vježbe, da imam drugačije poimanje smrti općenito, da sam prihvatila tatinu smrt i da sam prihvatila smrt općenito, jer ja ću se s tom smrti susrest jednog dana, ali se sada veselim toj smrti, moram priznati, jer će to definitivno biti susret sa moja dva oca, jednim nebeskim, jednim zemaljskim. Hvala vam lijepa na svjedočenju koje smo čuli. Bogu hvala. Možete li vi? Pa evo, ja bi se nekako svrnula na svoj život prije vježbi i evo tijekom vježbi. Znači, ja sam rođena u katoličkoj obitelji, ali sam primila sakramente i to je bilo to. Za razliku od Božene, ja nisam išla ni na nedjeljnu misu. Isus mi je osobno bio kao neka legenda, nije mi bio stvarna osoba. Vjerovala sam kao pa postoji Bog, ali eto, on je tamo negdje i kakvi mene vidi među toliko ljudi.
i tako natovarila sam svoj život na svoja leđa, teglila, davala sve od sebe, plodova nije bilo i onda sam jednostavno vidjela da to više ne može tako. Imala sam milost, krenula sam na savjet jednog svećenika svaki dan na misu, imala sam milost da doživim iskustvo živog Boga, odnosno živog Isusa. Tako sam se zaljubila u njega i nikad se više nisam odvojila. Bogu hvala. Da. I trebalo mi je nešto više. Jednostavno duša je tražila da se nahrani, da se napije i tako sam saznala za duhovne vježbe. I kroz sve duhovne vježbe sam ja upoznavala sebe još uvijek, da se razumijem, upoznajem, ali sam zaista sebi bila totalna nepoznanica. To je zaista istina, ta podsvijest. Kroz ove duhovne vježbe sam jednostavno je moja samosvijest uskrsla. Točno sam svjesna tko sam, što mogu i što želim, a toga prije nije bilo u životu. Ja sam sve mogla, nije bitno je sam željela i jesam li mogla, ja sam sve radila. I to je ono što sam malo prije rekla, to iz iskustva. Bez poticaja Duha Svetog, znači i mrtva djela. Ali zaista kad Bog natapa, kad činiš ono što Bog želi, tu bi rekla da je dosta važan taj posluh Bogu. Znači, kroz duhovne vježbe sam naučila čuti Boga i poslušati ga. I to je ono što je jedan veliki plod duhovnih vježbi. Dalje, problem u mom životu su bile emocije. Ja sam jako emotivna osoba. Dozvolila sam da me kroz život vode emocije. A emocije su jako sklizak teren. I dalje sam ja emotivna. Ali sam naučila ja voditi emocije, a ne emocije mene. Evo, to su nekakve stvari gdje u stvari mi imamo kroz nekoliko tjedana molimo za milost, da imamo potpuno pouzdanje i povjerenje u Božju skrb i blizinu. I dok sam molila to kroz tjedne, nekako mi je to nekako išlo na suho. Ali ja sada živim tu milost, da imam potpuno povjerenje i pouzdanje u Božju skrb i blizinu. Šta god da se događa, ja znam da je Bog tu i ako nekad se ne odvija nešto kako bi ja htjela, ja samo pitam, Bože, što me sad želiš naučiti iz ovoga? Što mi želiš poručiti? I onda malo ovako promatram kroz sebe, gledam šta još to ja kočim, gdje ja to još idem svojim snagama, što je kod mene zaista bio jedan dugoročan problem. Moje snage. Inače su duhovne vježbe, kao što je tijelo vježba za tijelo, ovo je za duh. Zaista se vježbamo. I ta milost, ne dođe ona u cijelosti, jel, mislim, postoje milosti gdje se zaista izliju, ali ovo je jedna vježba duha gdje to milost sama prodire sve dublje i dublje u čovjeka i gdje čovjek sve dublje i dublje živi. Dalje, nauči me jako puno praštati ljudima koji su me povrijedili kroz život i sad, kad me neko povrijedi, ja to ne zakopavam u sebe, da moja rana unutra krvari, nego odmah idem istu. I molim, praštam i evo, sve više razumijem ljude. Nema više ono uživanja nekakvog ili možda više zamjeranja. Jednostavno, to je jedna duhovna sloboda koju zaista treba iskusiti i ne može se mjeriti ni s čim. To bi bilo onako općenito. Pa ja se mogu sama nadovezati sada na tu priču, jer i sama sam kroz Ignacijevske vježbe doživjela da potpuno imam povjerenje u Boga Oca. Ja jesam uvijek vjerovala u Boga, ali nisam mu se nikada predala u potpunosti. Nisam imala to pouzdanje, povjerenje da će sve dragi Bog izvesti na dobro. Uvijek sam nekako pridavala važnost ljudskim ovim snagama i samoj sebi, nego da se u potpunosti predam dragom Bogu. I zahvalna sam na krugovima koje sam prošla, jer stvarno sam doživjela da mogu sada sve predati u očeve ruke i imati potpuno povjerenje u njega i hvala mu na tome. I hvala vama na ovim svjedočenjima. I ja vjerujem da smo kroz cijelu ovu današnju emisiju uspjeli približiti svrhu Ignacijevskih duhovnih vježbi i nadam se da će barem neki od slušatelja i sami poželjeti da se uključe i prođu barem jedan krug. Tako je, evo, ja bih još htjela napomenuti da duhovne vježbe Svetog Ignacija su sredstvo da tako uredimo svoj život, da se ne damo voditi nekim neurednim sklonostima. Kroz duhovne vježbe prepoznajemo te svoje neuredne sklonosti
nije uvijek najlakše i nije najbrža metoda, moram priznat, ali Gospodin tako u strpljivosti i nas brusi i teše. Također, htjela bih još napomenuti da zajednica Inigo vodi i organizira duhovne vježbe u šutnji koje traju od 3 do 30 dana i konkretno ove u svakodnevnom životu od 30 tjedana o kojima trenutno govorimo, koje i kreću u ponedjeljak 18. listopada, ali također od vremena korone, da je tako nazovem, na poticaj Duha Svetog smo organizirali i kućne duhovne vježbe koje traju ili 3 dana u šutnji, ili 12 dana, ili 30 dana. Pokazale su se kao jako dobre jer vježbateljima je nekako bilo lakše odlučiti se na 12 dana ili 30 dana nego na 30 tjedana. I jako je čudesno koliko Gospodin učini, koliko je njemu svojstveno da kod njega nema vremenskih ograničenja. Učinio je toliko dijela i toliko plodova su vježbatelji pobrali, da tako kažem, u tih samo 12 dana ili samo 30 dana. To je relativno kratak period, ali Gospodinu je sve moguće. Tako da se sve više vježbatelja odlučuje za te, nazvat ćemo ih, kraće krugove, ali im dođu kao dobra proba, nazvat ćemo ih za veliki krug, jer shvate da je to bio samo početak, a da se onda konkretne stvari mogu događati i nastaviti one koje su se započele događati u tim kratkim duhovnim vježbama, da mogu nastaviti i u ovim velikim. Tako da, evo, svakome stvarno na poticaj, valjda bi do sutra mogli pričati o svim plodovima i o strukturi i o svemu vezano za duhovne vježbe, ali opet je vlastito iskustvo najkonkretnije i najbolje i evo, neka je Gospodin u naslavu. Evo, na poticaj stvarno svim slušateljima da upišu duhovne vježbe. Svi ste dobrodošli. I sama bih isto toplo preporučila svim slušateljima da se uključe u te velike krugove. Tako je. Da prođu to iskustvo. Jer stvarno tu mogu puno toga dobiti. I što ste sami rekli, pobrati puno plodova. Jako puno plodova se može ubrati i to molitveno iskustvo, te stvari koje se događaju kroz duhovne vježbe su toliko plodonosne, zato se i zovu u svakodnevnom životu, jer pokušavamo ukombinirati molitveno i životno iskustvo i svaku situaciju koja nam se događa da je prolazimo s Gospodinom. Tako da stvarno na poticaj svima, jer evo, ko što ste i rekli, zar je potrebno da se ovoliko godina bude u duhovnim vježbama, ali ja sam rekla nedavno, ne znam, mene duhovne vježbe drže u nekom duhovnom kolosijeku, ajmo reći, često imam ispada sa tog kolosijeka, ali duhovne vježbe me uvijek drže u toj nekoj ravnoteži, vraćaju me na one početne izvore, vraćaju me na Gospodina i mislim da moj život bi bio u nekom totalnom drugom smjeru, bi otišao da nije bilo duhovnih vježbi. I stvarno sam Gospodinu zahvalna na njima i vjerujem da ćemo se ja i Gospodin družiti u duhovnim vježbama, pa vjerujem do kraja života. Nadam se ja isto tako i nadam se da ću ja nastaviti sa svojim krugovima, jer očigledno par krugova nije dovoljno. Evo, dragi slušatelji, zahvaljujem se našim gošćama što su sudjelovali u emisiji i što su bile gošće na Radio Mariji ovdje u studiju Radio Mariji u Mostaru. A vama želim svako mir i dobro. Do sljedeće emisije.